Mi se nalazimo u Donjem Huncu, na otoku Braču. To bi se reklo negdje sredina Brača, ajmo reći. Od Supetra udaljeno svojih 6,5 km. Nadmorske visine, ako ćete i to, negdje oko 300 i nešto metara nadmorske visine, evo. Ovaj uspješni ugostitelj imao je restorane i u inozemstvu i na samoj obali otoka Brača, ali korijeni su ga vukli da otvori restoran usred ničega. Pa to ste dobro rekli, davno je to bilo. Naime, ja sam po struci ugostitelj, emotivno vezan za svoj kraj, ovdje sam se rodio, odgojio sam se tu. Tu su razne uspomene ostale. Želio sam se ponovno vratiti u svoje malo mjesto i otvoriti nekakav biznis, kako sam ugostitelj čitav život. Radio sam dosta u inozemstvu, ja i moja supruga. Imali smo prije toga jedan lokal prekrasan na samom moru. Ali, kažem, želje su prevagnule, moramo se vratiti u svoj kraj, u svoje mjesto i nešto otvoriti, evo. S obzirom da radite cijelu godinu u izrazito malom mjestu, imali posla i izvan sezone? Pa gledajte, iskreno rečeno, u zadnje vrijeme ne baš dovoljno, ne baš dovoljno. Ali gledajte, naša upornost je takva da treba raditi. Najgore bi bila solucija raditi sezonski, od toga se ne može ni živjeti. Dakle, treba pokušavati iznaći rješenje u ovoj krizi i raditi svaki dan, dakle 365 dana u godini. Bila su bolje vremena, mi se i dalje ne žalimo, prolazimo, pokrivamo se i radimo i dalje. S obzirom da gospodin Ivo stalno ističe Brač kao cjelinu, znači li to da surađuje sa svim vinarima otoka Brača i drži njihova vina? Držimo, naravno, i na prvom mjestu nudimo takva vina. Ja sam čovjek za suradnju i mislim da ako surađujemo sa drugim branžama iz ove regije, da možemo nešto postići.